Očekuje li Hrvatsku s ulaskom u Europsku uniju masovni odlazak medicinskih sestara, kakav je zadesio neke nove članice? Hrvatskoj već sada prema nekim procjenama nedostaje oko 13.000 sestara, pa mnogi strahuju upravo od tog scenarija. Sestra Danijela na odjelu intenzivnog liječenja radi gotovo 16 godina. Upravo ovaj odjel jedan je od najzahtjevnijih, a posao sestre, kaže, nije za svakoga. Važno je da ima dušu i da voli ljude i da je altruistična i empatična. U Hrvatskoj postoji bojazan da će vrhunske sestre kakva je Danijela kad uđemo u EU otići trbuhom za kruhom u bogatije članice Unije. To je jednako kao i svim zemljama koje su do sada ulazile u Europsku uniju, tako da svaki želi zapravo bolje radne uvjete i bolji osobni dohodak, to je ljudski. Postoji realna opasnost da ulaskom u Europsku uniju dođe do egzodusa naših sjajnih sestara, naših sjajnih tehničara na zapad. Već sada nam nedostaje njih 13.000, a na zavodu kažu medicinske sestre se brzo zaposle. Što se tiče trajanja nezaposlenosti za medicinske sestre, otprilike vrlo kratko, to je negdje oko 6 mjeseci do 6 mjeseci. Ministar ne strahuje od velikog odljeva sestara. Hrvatska ulaskom u Europsku uniju sigurno, garantiram, neće imati nekakav veliki odljev medicinskih sestara. U svjetli u budućnost vjeruje i sestra Danijela. Ja vjerujem da će u budućnosti kod nas situacija biti puno bolja, jer mislim da za sestre dolazi bolje vrijeme. Vidite da je razvila se dodiplomska nastava, razvijaju se diplomski studiji, mislim da ima prostora za medicinske sestre u Lijepoj našoj. Iz europskog iskustva medicinske sestre najčešće su mijenjale zemlje i posao. Hoće li Hrvatska biti iznimka ili pravilo, znaćemo za 22 mjeseca.